što može utjecati. Zna se da ovo nije predsjednički sustav u Bosni i Hercegovini. Ovlasti predsjedništva su prilično limitirane, pa dodatno činjenicom da se svi članovi rotiraju svakih 8 mjeseci i još dodatno ako imate Silajdžića koji se ne može ni sa sobom gledati. Pa čovjek 18 godina radi to što radi. Znači, ovlasti predsjedništva Bosne i Hercegovine po ustavu nisu male. On je stvari šef države. Da. Ima izravne ovlasti u vanjskoj politici, definira i strategiju i vođenje vanjske politike u obrambeno-sigurnosnom segmentu, što je vrlo važno kao stvaranje pretpostavke da se ovdje počne stvarati svijest da je moguće dolaziti, investirati, upravljati, a ne kao ovo, kao Bugojnu, pa se opet vratite nazad. Znači, treba jedna vizija i odlučnost da ta institucija kao prva u zemlji šalje odgovarajuću dobru poruku, što sad ne radi. To je prva stvar. Druga stvar, politike koje podržavaju te članove predsjedništva. Članovi predsjedništva nisu sami. Ja ovo ništa ne bi mogao bez jedne snažne koalicije, snažnog vodstva ovih stranaka i HDZ-a 90 i HSP-a i drugih stranaka koji će podržati, koje sutra trebaju po vertikali u parlamentima, vladama, kao i druge stranke preuzeti odgovornost za provođenje programa za zakon. A znate situaciju Komšića ove 4 godine? Prvo, čovjek imao savršeno legalitet, legitimitet naroda, ne? A bio je predstavnik stranke koja nije participirala u vlasti. Nemoguća misija. Ja mislim da se njima to... Jer SDP nije bio u vlasti. Mislim da im se to toliko svidjelo da žele ponoviti, ali ja mislim da im neće proći. Dobro, evo kako vrijeme leti, još jedno pitanje koje može biti zanimljivo. Prije nekih godinu dana, otprilike, naprasno je otišao sa mjesta premijera Republike Hrvatske Ivo Sanader. Do tada je bio vrlo žestok zagovaratelj približavanja i ponovnog ujedinjenja HDZ-a Bosne i Hercegovine, HDZ-a 1990. Jedno od čelnih uloga u tome procesu ste vodili vi, bili ste jedan od žešćih zagovaratelja tog približavanja. E sad, kako će se to reflektirati na izbore, odnosno na rezultate izbora? Do tog ujedinjenja nije došlo, nakon odlaska Sanadera to se sve skupa raspalo kao mjehur od sapunice. Sad ste vi opet kandidat nečega što nije zajedničko u kontekstu priče od prije godinu dana. Drago mi da ste postavili to pitanje, ono je vrlo važno, vrlo je važno za hrvatski politički spektar, odnose hrvatskih političkih stranaka. Ja jesam bio snažno zagovarao i zaista mogu sad ovdje reći da mi je jako žao da na načelima koja smo predložili nismo došli do... To se činilo kao gotova stvar u jednom momentu. Nismo došli do institucionalnog ujedinjenja na novom programu i katarzi svih nas. Mislim da je to trebalo uraditi za dobro naroda i dobro svi. Mi smo, dakle, službeno HDZ 1990. uputio poziv i stajališta i HDZ u Bosni i Hercegovini, HDZ u Hrvatske. Slažem se da je nakon odlaska Sanadera stvar nije imala takvu vrstu podrške sa vrha kao što je to Sanader u tom momentu prepoznao. Ja osobno sam na neki način bio u vrlo zahtjevnoj situaciji obzirom koliko sam gurao taj proces, obzirom da sam, znate i sami da sad ne otvaramo to pitanje, način na koji sam ja iznesen iz HDZ-a Bosne i Hercegovine izašao, ali nisu bitne osobne pozicije. Sad je tako stanje kako jeste. Zalažem se i zalagat ću se kroz ovu kampanju da pravimo dogovor, da se međusobno uvažavamo na ovim programskim načelima koja će biti od općeg interesa. Sam taj korak bio bi ogroman pomak. Sam taj korak u ovoj kampanji da se natječemo ko može ponuditi bolje za Hrvate i za ovu zemlju bio bi ogroman pomak za hrvatsku političku scenu. Na drugom saboru HDZ-a 1990, naravno, pošto nije bilo odgovora druge strane službenog, institucionalnog, nije nam preostalo ništa drugo nego da poštujemo svoj program i birače koji su nas podržali, da ostanemo otvoreni za koaliranje, što smo sad pokazali. Nevjerojatno ipak da mi poslije svega ostajemo magnet za te hrvatske stranke i da će to vrijeme sve više pokazivati. I evo, ja ovdje pozivam sve nas skupa, sebe prvo, pa onda sve druge, da služimo narodu, da se borimo za pravedan novi ustav, da ne kalkuliramo oko toga, da na tim pitanjima ne ganjamo stranačke
principe ili načela ili pozicije, nego da se utrkujemo da dođe do boljih rješenja. Ja sam uvjeren, ako to počnemo živjeti i prakticirati, da će vrlo brzo, već nakon listopadskih izbora, doći bolji dan. Dobro, evo nas gotovo na samom koncu emisije, cijenjeni gledatelji. Ja ću zamoliti režiju da nam ponudi konačne rezultate ankete. Pitali smo vas, može li Martin Raguž pobijediti Željka Komšića u utrci za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Vidjeli ste kako se kretao rezultat tijekom emisije. Anketa je anketa, život je život, pa vidjet ćemo koliko će se ovi rezultati tijekom vremena, posebice u listopadu, ostvariti, odnosno potvrditi kao vjerodostojni. Dakle, zamolit ću još broj dobitnika, one lijepe nagrade kompanije Pepsi. Inače, proizvode Pepsi ovdje u Mostaru i Hercegovini možete nabaviti u tvrtci MAM. Evo, dakle, to je nagrada, ide dobitniku ili dobitnici koji nam se javio s ovog broja mobitela. Čestitamo, nagradu možete već sutra preuzeti u prostorijama naše televizije. A vrijeme je i za onu završnu riječ, niste prvi put pa znate kako ide, ja bih možda imao još to što pitati, ali vremena više nema, zato ove završne sekunde pripadaju vama bez mojeg upita. Evo, želim vam se još jednom zahvaliti na ovom razgovoru, zahvaliti se svim onim koji su gledali ovu emisiju, zahvaliti se svim onim koji su dali svoje uvjerenje da mogu pobijediti Komšića, izraziti spremnost na komunikaciju sa vašim gledateljima, sa biračima, ne samo u ovoj kampanji, do sad sam bio otvoren, pozvati da izađu na izbore, da ne ostaju kod kuća, a da svoj glas daju po svojoj savjesti kandidatima i programima i strankama i koalicijama za koje smatraju da će najbolje ostvariti ono što su njihove želje, interesi i očekivanja, i da svi skupa, ne može niko sam ovdje, niti pojedinačno, niti stranka, niti pojedinac, ako svi skupa ne pokrenemo jedan val nužnih promjena, nužne promjene svijesti, da bez kalkulacija uđemo u promjenu stanja, ja sam uvjeren i u podršku ljudi, zahvalan za ono što sam do sad dobio kao potporu, i evo, poziv na izlazak na izbore i spremnost na dalju zajedničku suradnju. Ako, cijenjeni gledatelji, niste uspjeli pogledati u cjelini ovu emisiju ili možda želite ponovno, kao i svako drugo izdanje tog šova Dobar, loš, zao, već sutra možete pogledati na internet portalu Hercegovina Info u cijelosti, bit će, dakle, tijekom sutrašnjeg dana postavljen, pa mislim da je bilo zanimljivih stvari za čuti. Gospodine Raguž, ja vam se zahvaljujem na sudjelovanju. Jasno, kao i svim drugim kandidatima, poželit ću vam puno sreće. Volim da ova utrka prođe korektno do samoga kraja. Za neke od kandidata znam da će tako biti, za neke druge ne bih stavio ruku u vatru, ali ovo nije ni vrijeme ni prostor. Zato još jednom hvala vam puno na sudjelovanju u emisiji. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji, što ste ovaj sat vremena proveli uz Dobar, loš, zao. Jasno, sljedeći četvrtak, isto vrijeme, nova emisija, novi gost. Do tada živjeli i svako vam dobro.